Zajedno s Jemenom, Sirijom i Afganistanom, Bosna i Hercegovina se i dalje nalazi na sivoj listi zemalja sa strateškim nedostacima, zbog čega kao takva mora uraditi mnogo kada je u pitanju uspostavljanje sistema za sprečavanje finansiranja terorizma. Nakon što je britanska vlada nedavno svoje građane upozorila na moguću pojavu terorističkih napada u našoj zemlji, Ferguson poručuje. Pogrešno je izvješteno o ovome. U osnovi o čemu se radi tu, znači radi se o promjeni procjene prijetnje koja je bila jedinstvena za globalno, znači za cijeli svijet i sve zemlje u svijetu. I da pojasnim, promjena koja se desila je vezana za jezik, za terminologiju koja se koristi za opisivanje prijetnje kako bi olakšali našim građanima da shvate, a nije se desila promjena same procjene prijetnje. Na pitanje novinara trebaju li građani naše zemlje strahovati uoči izborne godine po uzoru na Francusku i Veliku Britaniju, Mio Krešić objašnjava. Da li očekiva da će se nešto dogoditi ili neće, to je jako teško dati procjenu, ali evo, neki su davali procjene i ocjenjivali da bi se moglo nešto dogoditi, to vrijeme je već prošlo, a nije se dogodilo. Očigledno da stalno trebamo biti na oprezu, poduzimati sve što je u našoj moći, što možemo, jel, ovim realnim uvjetima, realnim okvirima, da do toga ne dođe. Ipak Bosna i Hercegovina ima istu procjenu prijetnji kao i mnoge zemlje u Europi, ali isto tako i mnogo manji stepen potencijalne opasnosti, za razliku od velikog broja evropskih zemalja, istakao je Ferguson.